Siguran sam da svaki čovjek barem jednom u životu poželi nešto veliko, nešto što u njegovim očima graniči sa neostvarivim. Neki te svoje velike želje odmah odbace kao prevelike i uopće se ni ne pokušaju ih ostvariti, ostavim te želje kao nekakvi neostvareni snovi. Drugi pak te snove pokušaju ostvariti, ali zbog ovog ili onog razloga, zbog poteškoća i prepreka na putu, od njih odustanu. A onda postoje oni treći, kao što sam ja, koji svoj životni san, bi čak bi rekao životne snove, uspiju na kraju i ostvariti. Dobar dan, ja sam Nenad Vlahović, imam 55 godina, diplomirani sam inženjer strojarstva. Trener sam sportskog plesa i učitelj društvenoga. Također sam i drugi Hrvat koji je oplovio svijet sportsko-rekreacijskom jedrilicom, a koliko god sam se trudio da pronađem još koga da bi to učinio kao što sam ja sa brodom koji je izgrađen vlastitim rukama, nisam to našao čak ni u svjetskim razmjerima. Napisao sam i knjigu, a svojim daleko najvećim dostignućem smatram to što sam roditelj i otac prekrasnog četvrtogodišnjeg dječkića Matije. Svi znate za ples sa zvijezdama. Vidite, mnogi učenici, mnogi plesači iz plesa sa zvijezdama bili su moji učenici. Nisam Bog, sad su odrasli, ali jesu. Ali u doba kad sam ja krenuo sa plesom, toga apsolutno ničega nije bilo. Nije bilo organizacije, nije bilo dvorana, nije bilo trenera, ničega. Moja ljubav za plesom je u biti nastala, i to kao ljubav na prvi pogled, kad sam došao u dom sportova kao gledalac, tada se održavala velika međunarodna turneja Europa pleše. I kad sam to vidio, rekao sam, to ja moram biti isto, moram biti sportski plesač. Moja zanesenost je poslije toga ostvarila sve. Dvorani smo, moja plesačica Vesna Gojsović i ja, pronašli entuzijazmom, trenere smo našli u Londonu, a novci smo zarađivali svakodnevno radeći po cijele dane i onda bi sve te novce navečer trošili za izuzetno skupe privatne sate, odnosno privatnu poduku za usavršavanje plesa. Samo 3 godine nakon što sam prvi put taj ples vidio u domu sportova, ponovo se održavala velika međunarodna turneja Europa pleše u domu sportova. Na njoj smo ovaj put nastupili Vesna i ja kao državni reprezentativci. I u prilično jakoj međunarodnoj kategoriji smo osvojili lijepo 2. mjesto. Naravno, nije lako iz ničega postići puno. Ali u konačnici pokazalo se to da je ples postao mi profesija od koje dan danas živim. U tom poslu uživam i još dan danas ga ne gledam kao posao. Svaki put kad odićem na večer raditi. Velika ljubav za putovanjima, ono je što je druga najveća stvar u mojem životu. Ona je počela čak od mladenačkih dana. Još kao dječak sam se oduševljavao pričama o dalekim stranim krajevima, egzotičnim, a kao mladić sam otišao i autostopom do Maroka. Proputovao sam cijelu Europu, bio sam u Japanu i u Americi. I onda me je nekako počela opsjedati ideja da bih ja mogao ploviti po svijetu, odnosno ploviti svijet sa sportsko-rekreacijskom jedrilicom. Ta me je ideja toliko opsjedila da sam jednostavno pomislio to ja moram napraviti i nije bilo dovoljno da bi ja samo tim brodom plovio, ne, nego sam ja morao taj brod još i napraviti. Naravno, racionalno gledajući nisam imao apsolutno nikakvih uvjeta i sve je bilo protiv mene. Kako sam sa kopna, dakle, rođen sam u Podravini, nisam iz nekakve loze mornara ili moreplovaca. I moj jedini kontakt sa morem je bilo je ono preko ljetovanja kad dođemo na more i uz more se kupamo i brčkamo. Do mojega kretanja sa gradnjom broda, ja biti nisam plovio niti na čamcu, niti na brodu, možda do tada niti 10 puta. Što se tiče jedrenja i jedrilica, mogu samo reći da nisam čak znao niti kako jedrilica izgleda iznutra. Što se pak tiče stručnih ili nekakvih zanatskih vještina koje bi mi pomogle brod izgraditi, i tu mogu reći jako kratko, do tada nisam možda u životu niti 2 daske ispilio. Financijska situacija je bila tipična za pripadnika srednjih staleža, što će reći za te nekakve moje pojačane želje, naravno znate koliko brodovi koštaju, moja su sredstva bila više nego ograničena. Mnogi su mi se naravno otvoreno podsmjehivali ili mi je žalili što cijeloga sebe dajem u nešto što je u principu potpuno neostvarivo. Neki su me samo podržavali, ali zaista smatram da ni ti, čak ni oni nisu
mogli vjerovati da bih ja u svojem naumu uspio. Pa naravno i moj racio. Moj razum više je bio na strani onih koji su rekli da je to nemoguće. Naravno, ta logički je da se pomisli da su svi drugi puno više u pravu nego ti sam. No negdje duboko u sebi ja jednostavno nisam mogao odustati. Jednostavno me to tjeralo, ja sam morao taj brod, ići graditi. I tako sam ga jednostavno krenuo graditi i to na način da ću ga napraviti u viknici mojih roditelja u Paruževini nadomak Zagreba. Sama gradnja broda postala je moj posao i nekakav moj smisao života. Svaki bi Božji dan i petkom i svetkom, i zimi i ljeti, od jutra do noći se potpuno predavao izgradnji broda, potpuno, čak bih ja rekao, manijakalno ili opsjednuto gradio i radio po tim daskama. Na taj način sam u principu dnevni boravak vikendice mojih roditelja pretvorio u nekakvu radionicu u kojoj sam izrezao sve dijelove broda i to naročito sa običnim priručnim alatima i nadao sam se da ću onda u nekom selu pronaći prikladan prostor gdje ću te dijelove broda sklopiti. Kako nisam nikako uspio doći do prikladnog prostora, to sam onda potrošio cijelu godinu dana da je napravim baraku koju ću naravno to brod na kraju sklopiti. Nakon 5 godina takve opsjednutosti putovanja gradnjom broda, ja sam u principu konačno shvatio ili postalo mi pomalo jasnije u što sam se upustio i shvatio sam da sam u principu prilično ušao u neku jako veliki, uzeo sam si nekakav jako veliki zalogaj i moj racio mi je jako govorio daj to sve zapali, daj prestani s time, nema smisla to što radiš, nećeš sigurno nikada to napraviti. Jer naravno, ideja bi bila 5 godina ću na taj način izgubiti, ali ću opet s druge strane ko zna koliko godina sačuvati, a da ne pričamo o financijskim sredstvima koje sam mogao, koje bi u tom slučaju još ja zaštedio. Naravno, nisam mogao to napraviti, nisam mogao odustati i ja sam dalje nastavio s gradnjom. U principu, za vrijeme gradnja sam usvojio nevjerojatan broj zanatskih vještina i skupio nevjerojatno znanje koje je u biti potrebno da se brod napravi. Cijela izgradnja broda trajala je 9 godina. Ona je bila protkana i sa time što sam još uz gradnju broda morao skupiti i priličan broj različitih dozvola mornarsko-kapetanskih da uopće mogu dobiti dozvolu da izađem van iz hrvatskih voda. A naravno morao sam skupiti i prilične dozvole i pristojbe koje bi mogla kako bi uopće registrirao brod. Kako god, pripreme na kopnu trajale su 9 godina. I konačno je nakon 9 godina došao trenutak da svoj brod porinem u more. To se dogodilo u jedriličarskom klubu Uskok u Zadru i naravno da sam bio potpuno posebno sretan, makar naravno i malo nervozan da će brod uopće zaploviti. Jer su moji učenici plesni stvarali jedan vic. Veli, kako će biti najlakše potopiti Nenadov brod? Veli, jednostavno, samo ga gurniš u more. No taj brod je sada u ovom trenutku bio spreman za uzobalna jedrenja. Dakle, kao što vidite, čak ni nije izgledao tako loše, zar ne? Ali bio je još jako daleko od spremnosti da bi mogao njime ploviti velikim morima. U njega je trebalo ugraditi jako skupu opremu koja će mi osigurati, napraviti sigurnost da idem i u krajnjem slučaju koja će, bez koje ti ne dozvoljavaju da izađeš van iz teritorijalnih voda. Našao sam se u jako nebranom grožđu jer sva moja ušteđevina, sva životna ušteđevina otišla je u samo ovaj tu brod. I što sada? Nikako sam si pomislio, pa nema druge, nego ajdemo opet obijati vrata velikih poduzeća i tražiti sponzore. Morao sam naravno cijelu svoju ideju podići na visoki medijski nivo, da uopće ti sponzori imaju nekakav interes. I onda, naravno da umjesto toga da vježbam monarske vještine, što bi biti bilo daleko važnije i potrebnije, ja sam obijao ta vrata poduzeća kako bi namaknuo sredstva. Na kraju moram se pohvaliti da sam taj nekakav svoj entuzijazam prenio na jako puno ljudi. Čak 57 hrvatskih poduzeća i organizacija i preko 120 osoba, prijatelja i istomišljenika stalo je iza mene. I nesebično mi svaki na svoj način jako pomoglo da na kraju brod spremim da bude spreman za plovidbu.
Nakon 10 godina gradnje, te 2001. godine, ja sam bio u konačnoj situaciji da krenem s brodom i da neću krenuti nikada. Dakle, takva nekakva moja životna situacija je bila da ako baš sada neću ići, vjerojatno neću nikada ići. Jasno, razum je govorio da baš to nije pametno, jer kad pogledate, nisam stigao baš puno naučiti jedrenju o jedrenju, niti sam stigao steći nekakva iskustva. Ono što u principu sam imao, to je bilo niti 100 nautičkih milja koje sam napravio u boku mojega brodića. Bio je jedan tečaj jedrenja na zagrebačkom Jarunu, biti nekoliko vikenda na onim malim čamcima. Dakle, prošao sam tečaj jedrenja. Jedan prijatelj mi je pokazivao kako se treba sidriti i uplovljavati jedno popodne. Imao sam, iskreno govoreći, 3 mjeseca jedrenja kao član posade Hrvatske čigre. Ali bio sam član posade, a nevjerojatno velika razlika je kad ste član posade i kad o nečemu ne razmišljate, nego samo da izvršite kapetanovu naredbu, ili kad ste vi taj kapetan koji je odgovoran za sve, pa i za živote samog sebe ili posade koje imate na brodu. Kako god, što nisam imao, ono što jesam imao, imao sam nevjerojatno veliki nagon, strašan, nepobjediv, da krenem, nisam želio priznati poraz, pa čak možda ni po cijenu života. Morao sam krenuti. Priplovio sam 26.000 nautičkih milja, prebrodio sva 3 oceana, prošao neke od najopasnijih svjetskih mora i posjetio sam 30 zemalja. Moje jedrenje nije bilo u principu jedrenje oko svijeta kako bi to napravili jediličari kojima je prvi cilj jedrenje. Meni je brod i more bil samo medij čime ću doći do kopna i onda na kopnu je tek počinjala prava priča. Dakle, prava priča je bilo doživljaj što više doživjeti, što više vidjeti, što više spoznati i biti što bogatiji. Tako sam u principu sasvim ilegalno, na način da u biti nitko nije znao niti kamo sam se zaputio, niti što ću i kako ću tamo, zaputio sam se u deltu rijeke Orinoko. To su u principu amazonske prašume sjeveroistočnog dijela južnoameričkog kontinenta. Tamo sam bez karate i peljara i naročito bez vodiča proveo prilično dugo vrijeme sa indijancima Vareo. S njima sam lovio krokodile, a moram priznati da sam živio u izuzetno velikom strahu, zato jer je to područje gdje vlada samo jedino zakon jačega, a tu je bilo dosta krijumčara droge. I onda nije baš jednostavno kad vam dolazi gliser sa mladim venecolancima i ne znate da li će dići puško i ubiti vas ili će tražiti cigarete. Također sam doživio veliku oluju kod Kolumbije. U toj velikoj oluji udario nas je tako jedan veliki val da smo svi letjeli po brodu kao topom izbačeni. A u istoj toj oluji druga jedrilica je pak napravila puni krug i polomila jarbole kad se surfala se niz val i pramcem zapikla u more i skroz se okrenula. Prijedrio sam i jako opasno koralno more uz Australiju i to prilično sretno, ali valjda zbog toga sam skoro završio putovanje na koraljima otoka Korok u Tajlandu. Tada nisam imao posade, jednostavno nije imao ko pomoći da vidim gdje su koralje i ima samo me Bog spasio da nisam brod tamo ostavio. Jasno, prošao sam mnoge oluje. Najgore su bile u Crvenom moru, jer je tamo veliki problem što imate puno koralnih grebena i uz to vjetar u lice. A bio sam u Mediteranu u zimi, kad je izuzetno negostoljubiv. Skoro su me u Jemenu ubili kriminalci. Susretao sam se sa velikim komorskim zmajevima. Također sam vidio velike, odnosno najopasnije zmije svijeta, na primjer brown snake, druga po redu najotrovnija zmija svijeta. Jasno da sam se susretao i sa opasnim morskim psima. Jaguara sam sreo u rijeci Orinoko. I doživio sam zaista puno toga, što daleko prelazi okvir ovog mojeg tu govora. Jasno da sam za vrijeme putovanja, naročito kad sam brodio, imao užasne krize. Mnogo puta sam se zarekao da kad se dočepam kopna, da ću taj brod svoj zapaliti, da ću ga prodati, potopiti, samo da se riješim, stavit ću stvari u kofere i bježim kući. Međutim, jednostavno to nisam mogao. Koliko god je bila ta iscrpljenost na moru, ne možete spavati na moru, to vas stalno rola, morate stalno biti dežurni da vas neko ne pregazi, da sve skup ide.
Stres je bio stalno prisutan, da stalno mi je bilo strah da li će biti sve dobro. A naravno u nekom skrivenom zakutku je bio i veliki strah. Svejedno ja nisam mogao odustati. I ja sam išao dalje. Zašto? Zato jer je ništa od loših stvari nije moglo nadvladati prekrasno druženje sa ljudima svih krajeva, svih boja. Ti ljudi su nevjerojatno, svaki je topao i dobar i hoće ti pomoći. Ništa nije moglo nadoknaditi prekrasne doživljaje koje sam doživio u tim dalekim krajevima. Spoznaju da ljude ne treba dijeliti prema boji i rasi, nego da ih treba dijeliti, da ih ne treba dijeliti prema boji i rasi, nego prema tome jer su dobri. Također treba, spoznao sam, dakle imao sam, doživio sam te neke neprocjenjive spoznaje. Također da je uvijek puno vrednije davati nego uzimati. Isto tako, ono što sam daleko najvećom spoznao je da je život nekako u tim siromašnim krajevima, ja bih rekao, puno bolji. Zašto? Ti ljudi u principu bi trebali doći ovdje i učiti nas kako biti sretan sa jako malim. Za nepojmljivo, ako to zaista niste vidjeli s prve ruke, što znači malo. To znači ništa u vašim pojmovima, a oni su sretni. I ti ljudi zaista bi nas mogli naučiti kako biti sretan s onim što imaš, a ne biti nesretan zbog onoga što nemaš. Još par lijepih slikica. Naravno, one najgore slike nisam snimao, samo ovih ljepših ima puno više, one najgore nisam imao niti volja, niti baš prilike kad sam se borio sa velikim opasnostima. Naravno, postavlja se jedno pitanje, kako to da sam ja, unatoč svim velikim preprekama, pa i u svojem plesu, velikim teškoćama i velikim opasnostima, i u svojem gradnji broda i putovanju oko svijeta, kako to da sam u principu uspio, kako to da nijedna ta prepreka nije bila prevelika za mene? Naravno, više odgovora se namjeće kao nekakva mogućnost, a velika sreća je sigurno jedan od odgovora. Slažem se, bio sam jako sretan, ali iskreno govoreći, plesom sam se bavio nekih 12 godina. Projekt uplovljavanja svijeta bio je 13 godina, znači 25 godina da bi bila samo sreća, mislim da ne. Naravno, može biti i nekakva moje velike pameti, nekakve izvanserijske sposobnosti. To bi naravno ja jako rado htio da je to pravi odgovor, ali sigurno nije. Možda ona poruka svemiru. Znate ono ideje da ako nešto jako želiš, dakle ako te to obuzme, da ti onda šalješ poruke tamo negdje gore, onda ti svemir to vrati s time što ti to podari. U biti, možda, ali nema nikakvih dokaza da ta teorija zaista stoji. I s te strane zaista možemo u nju malo više ili malo manje vjerovati. Ono osobno što ja smatram zašto sam uspio, to je bio biti najviše izvor iz kojega su te moje želje i te moje ljubavi proistekle. Ja to nazivam da su one proistekle iz srca, iz osjećaja. Ja mislim da jedino srce ili odnosno osjećaj mogu vam dati tu nevjerojatnu snagu, volju, upornost koja je ili krajnjem slučaju vjeru da je neka stvar moguća, koja je potrebna da biste mogli prebroditi ili nadvladati sve teškoće, sve prepreke, sve opasnosti. Vi kad racionalno razmišljate, odmah si vidite, kaj mu se ako toga zafrkavao. Ali ako te srce gura dalje, onda nema te stvari na ovom svijetu što ne možeš nadvladati. Možeš micati, jednostavno možeš micati planine. Vidite, spišat ću vam još jednu svoju priču, a ta se, hvala Bogu, odnosi još i na današnje dane. Sve je počelo kad sam se zaljubio u djevojku 30 godina mlađu od mene. Naravno da su mi ljudi govorili, a naročito što nisam nešto previše bogat, da sam lud, da je to apsolutno nemoguća misija. Međutim, jasno, ponovo, razum nije mogao nadvladati moje osjećaje. Ja sam se sa tom djevojkom, Deom, oženio. Dobili smo i dijete. Ipak, nakon 2 godine smo se rastali. I to je, taj trenutak je bio prvi put da sam ja ozbiljno posumnjao u ispravnost odlučivanja iz srca. Dakle, to je bio tako veliki stres da vi jednostavno ne možete reći, pa dakle, tu sam pogriješio. Kako sam mogao pogriješiti, a bio sam potpuno siguran da je srce ono upravo koje najbitniji kriterij kojega morate imati. I onda kad sam se malo smirio tog velikog početnog emocionalnog uništenja, shvatio sam da taj veliki krah, taj jedan životni raspad sistema mi je u biti donio nešto što s druge strane je daleko najljepše i najvrijednije,
najbolje što čovjek zaista može stvoriti. Ništa se s time ne može usporediti. A to je moj mali sinčić Matija. Roditeljstvo je nešto, ja vam kažem, što nadilazi bilo što drugo. I kad ćete biti roditelji, nemojte to smetnuti s uma. Nikakva stvar, nekakav doživljaj ne može nadomjestiti taj doživljaj prekrasnih ushita kad si sa djetom, kad se ono nasmije, kad ga moraš zagrliti, kad ga nešto boli. Naravno, postoji u meni jedna velika nada da razdvojenost nas roditelja neće loše utjecati na odgoj mojeg sinčića, odnosno na njegov budući život. Ja sam sad samohrani otac. Imao sam sreću da je određeno da mali živi sa mnom. I mogu vam reći da nevjerojatno jako uživam u svojem roditeljstvu. Roditeljstvo i to da mu pružim savršen život, koliko god je to moguće bolji, mi je sad moj novi životni san, moj novi projekt, moj novi životni san. I u tome potpuno sam ispunjen i potpuno uživam i mogu reći da sam potpuno sretan. Dakle, na kraju što sam htio reći? Htio sam reći da uvijek odlučite srcem, jer srce najbolje zna. Zanemarite one razumska rješenja koje vam nude nekakve konformističke, lake dane. Nije u tom što. Trebaš čovjek proživjeti punim srcem, punim plućima i uživati u životu. Zaista, povjerujte u svaki svoj san koji imate. Nemojte ga zanemariti, vjerujte u njega iz srca i ono će vam se ostvariti. Hvala lijepo.